Dakle, ove godine zadovoljstvo mi je najaviti 7. međunarodnu znanstvenu konferenciju i European Union Future Perspectives, Innovation, Entrepreneurship and Macroeconomic Policy. Ove godine očekujemo dakle, preko 100 izlagača dakle, koji će izložiti radove u čim su, dakle, koji su rezultati istraživanja preko 240 znanstvenika iz cijele dakle, Europe, ali i ovog dijela dakle, ovog predla Zapadnog Balkana. Nadalje, uz znanstveno-istraživački dio, odnosno prezentaciju tih rezultata, zadovoljstvo mi je i najaviti dvije radionice u kojih će govoriti predstavnici poduzetničkih potpornih institucija, predstavnici financijera, dakle i Hrvatske banke za obnovu i razvoj, Hrvatske gospodarske komore, Krejna, dakle Hrvatske mreže poslovnih anđela, crowdfunding platforme, dakle onih koji su zbilja involvirani u razvoj poduzetništva, u poticanje poduzetništva i općenito onih koji su tu da na neki način pomognu poduzetnicima, početnicima, osobito inovatorima. O nekim konkretnim brojkama vrlo je teško sada govoriti, ne, međutim, trebamo uzeti u obzir činjenicu da kada govorimo o stupnju inovativnosti i inovativnom okruženju općenito tada Hrvatska ne stoji baš najbolje. Dakle, u Europskoj uniji ona je jedna umjereno inovativna nacija i upravo stoga ideja je da mi putem ovih skupova, putem raznih načina umrežavanja i u okviru ovog Smartino europskog projekta nastojimo doprinijeti promociji kulture inoviranja, poduzetništva, umrežavanja i dakako da dostignemo onaj europski prosjek. Iz vašeg iskustva gledamo koja bi se aktivnost mogla ovdje prezentirati kroz inovacije? Pa ja ću vam biti vrlo praktičan, imamo neke praktične stvari. Mi recimo na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković imam u okviru dakle, našeg nastavnog procesa studentima dajemo zadatak da razrade poduzetničku ideju i tu će biti predstavljeno nekoliko poduzetničkih ideja. Također u okviru ovog Smartino projekta imali smo prilike organizirati jednu aktivnost koja se zove katalog poduzetničkih ideja gdje su i studenti i učenici srednjih škola dobili neka osnovna saznanja o tome kako izraditi poslovni plan i kako uopće krenuti sa razredom te svoje poduzetničke ideje. Evo, tu smo dakle stavili ovaj pano, tako da možete tamo pogledati i malo se informirati o čemu se konkretno radi. Evo, pa ide je od prošle godine počela spremati u suradnji sa Fakultetom ekonomije i turizma ovaj skup. Odlučili smo spojiti jedan sastanak EU projekta Smartino sa dijelom koji je više za fakultet, jedan znanstveni skup koji okuplja znanstvenike sa područja ekonomije i inovacija. Uspjeli smo okupiti 18 Smartino partnera te 15-16 ostalih predavača koji će u ova tri dana održavati znanstvenu konferenciju. Tačnije, pozdrav Istarske županije, župana Valtera Pleta i moje osobno, u povodu održavanja pokretanja ovog vrlo značajnog europskog projekta Smartino. Poštovane dame i gospodo, dopustite mi prije svega da vas srdačno pozdravim u ime gradonačelnika grada Pule, gospodina Borisa Miletića, i zahvaljujem se na pozivu u ime grada Pule. Europski projekti i partnerstva koje se stvaraju kroz aplikacije na natječaje za europske fondove postaju temelj razvoja naše lokalne zajednice i kao takvi predstavljaju ključan čimbenik u aktiviranju mladih, stručnih i obrazovanih osoba koje pristižu na poslovno tržište. Podrška poduzećima stvaranjem poslovnih klastera te poboljšanje kapaciteta malih i srednjih poduzeća svakako je izuzetno bitan trend kojeg ovaj projekt zasigurno proširuje i nadograđuje. Međusobna suradnja grada, sveučilišta, razvojnih i ostalih agencija i udruga omogućuje našoj lokalnoj sredini prosperitet i kreacije koje nam je prijeko potrebna da bi se uspješno suočili sa izazovima moderne ekonomije i poslovanja. Podizanje svijesti građana i poticanje bolje informiranosti o europskim projektima zadatak je svih nas koji smo u mogućnosti poduprijeti ovakve pozitivne pomake u društvu. Želja mi je i uvjerena sam u uspješnost ovog i ostalih europskih projekata koje će grad Pula nastaviti podupirati i razvijati.